Dobar dan i lijep pozdrav gledalcima i pratiocima mog kanala. U ovom video zapisu ću da radim na ovom monofaznom motoru. U prošlom video zapisu sam primijetio neodlučnu vezu između namota i spoja na napon, pa ću to sad da razmotrim, da vidim šta je. Sad ću pokazati kako je priključen ovaj motor i ispitat ću ga, odvrnut ću ove matice. Evo ovako ću to nacrtati. Znači imam jedan namot, za sad ne znam koji je glavni, koji je pomoćni, imam drugi namot. Kondenzator je spojen sa jednom i drugom, znači ovdje, a ovdje mi je na bijelu, znači ovo je bijela, bijeli vodič. Ovdje, ovo je crvena, bijela, tu mi je napon. I ovdje je napon crvena, a ovdje je spojena crna i plava iz motora. Ovo je kondenzator ovdje. Znači crna, plava. To je ovaj motor, evo sad ću ispitati, dobro ću ovo ispitati. Ostavio sam samo izvode s motora na ovim vicima, pa ću sad izmjeriti njihove međusobne otpore. Vidio sam da je ova plava i crna da su posljedne, nisu na jednoj stopici. Mislim da jesu, evo nisu. Pa ću sad izmjeriti sve te vrijednosti. Najprije ću izmjeriti sa bijelom, znači bijela i crvena. Nema otpora. Bijela i crna nema otpora i bijela i plava, znači to je namot 17.6. Znači sad je ovo logično da je crvena i crna drugi namot, praktično sam sve ispitao, 10.7. Evo, zapisao sam ove izmjerene vrijednosti. Znači da je između bijele i plave 17.6 ohma, između crvene i crne 10.7 ohma. Što opet znači da je glavni namot crvena i crna. To nije tako bilo spojeno. Ja ću sad vratiti kako je bilo spojeno i napraviti kako treba, izvršiti određena mjerenja da vidim šta će se promijeniti i koje će biti vrijednosti. Evo, nacrtat ću, znači, glavni namot, recimo ima manji otpor, a pomoćni namot ima veći otpor. Znači ovo je crvena, crna, plava i bijela. Znači sada napon trebam dovesti na glavni namot, to je glavni namot, a pomoćni namot je spojen preko kondenzatora da se ostvari fazni pomak i da motor može sam da krene. Ovo nije bilo ovako spojeno, još jedno. Sad ćemo da vidimo šta će to da bude. Sada ću izmjeriti struju i snagu pri ovakvom spoju, a onda ću spojiti motor kako treba i izmjeriti opet struju i snagu, da vidim ima li razlike. Zanimljivo je da će motor u ovom spoju raditi, znači u ovom neispravnom spoju raditi. Pukla nam je ova stopica svog plavog vodiča, pa smo ga zamijenili, napravit ćemo kasnije. Za sad, kad budemo mjerili struju i snagu, nek bude ovako. Vidimo kako će raditi. Motor je tako i radio. Vratio sam sve vodiče kako su bili, s tim da mi je ovaj, što je bio neispravan vodič od kondenzatora, pukla stopica, ova originalna, pa sam je zamijenio. Znači ovako je bilo. Zanimljivo, pri ovom motor sasvim fino radi.
Mislim, možda se malo čuju reževi, ali ispravno radi. Znači, vrti se sve u jednom smjeru. Motor sasvim ispravno radi. Znači, gledajte ovo, sad ćemo vidjeti koliko struje vuče i snagu, kako je. Sad ću spojiti u ispravan spoj. Evo spoja u kojem je motor bio. Znači, napon je dolazio na bijelu i crvenu, a plava i crna su bile spojene u jednu tačku. Prečno je motor bio ovdje u seriji, a kondenzator je bio spojen ovako kao na slici. A, i znači, izvršću mjerenja u ovom spoju, to je sad trenutno motor takav, tako spojem, vratio sam ga, a onda ću promijeniti ovaj spoj da mi glavni namot bude, znači našao sam da mi je između crvene i crne 10.7, a ovamo je 17.6 između bijele i plave, znači to je pomoćni namot, ovaj s manjim otporom glavni namot, njega ću spojiti na napon, a kondenzator ću baciti na jednom kraju, a na drugi kraj i glavnog i pomoćnog ću spojiti direktno. Ovo je šema spoja, šema je veoma jednostavna, ovo ovdje mi je digitalni vatmetar, znači napon dolazi na vanjske, na unutrašnje ću spojiti motor preko ampermetra i izmjeriću napon. Evo sad ću to da spojim. Evo s ovim instrumentima ću raditi, znači sva tri su ista, univerzalni vatmetar, može mjeriti i struju i napon. Ovdje ću utičnicu uzeti za lakše priključenje. Budući da je motor spojen na utikač, evo ovdje ću spojiti na utičnicu, tako da sad imamo spojne vodiče, da mi je lakše spojiti. Ovo će mi biti vatmetar, ovo ampermetar i ovo voltmetar. Na vanjske priključnice vatmetra će doći napon, znači to ću spojiti utičnicu, a sa vatmetra na ampermetar, com sa ampermetra na voltmetar i na motor. Tu sam napravio čvor, ide na com, a sa motora opet na voltmetar, opet tu sam napravio čvor, znači voltmetar na V i na vatmetar. Eto, šema je relativno jednostavna. Uključit ću instrumente. Znači, evo još jedna, ako da se malo bolje vidi. Uključit ću ovaj motor pod napon, izmjerit ću snagu, struju i napon. Pošto će motor malo brujati pa će biti lošiji zvuk, ja ću to pokazati i zapisati u tabelu za ovaj slučaj, a i za sljedeći. Snaga 83 vata, struja 0,83 ampera i napon 228. Skinuo sam matice sa ovih vijaka i sad ću prešemirati. Znači, na bijelu ne dolazi napon, nego kondenzator. Evo kondenzator. Drugi kraj kondenzatora dolazi na crvenu. To je dobro. Tu dolazi i napon. Tu isto dobro. A napon dolazi na crnu i plavu. Znači na ovu. Evo, on se otkačio. Slaba mi vam ova stopica auto. Pa će tu doći napon. Evo, tu, i tu ću sad zavrnuti matice. I to će biti tako. Premjestio sam samo vodič. Znači kondenzator. I ovdje ću staviti napon
Znači fazu ću dovesti ovdje, a plava ostaje znači u potpunosti kao što je i bila. Evo ga, to je tu, zavrnuti matice. Zavrnuo sam ove matice kao što sam rekao i sada ću priključiti na napon. Vidimo. Osjetno je jači i brži, čuje se brujanje, ovo bruji staklo zbog vibracija, pa ću sad staviti ga na drvenu ploču. Stavio sam ga na drvenu ploču zbog da nije na ovom staklu, pa bruji previše. Uključit ću. Evo podataka, snaga 264, struja 2,12 i napon 228. Evo zapisao sam rezultate u tabelu. Gore sam pri prepisivanju s natpisom pločice pogriješio kod struje, struja je 2,8. Evo vidimo da je struja praznog voda 2,12, snaga 266, što znači da će pri nominalnom opterećenju porasti i struja i snaga, znači ovo je ispravan spoj. Osjeti se da je snaga motora jača. Kada bi sad ovo analizirao, ovo je možda i razlog što sam ovaj motor dobio besplatno, praktično kao poklon. Vjerojatno je motor pregorio, neko ga je naviklovao ili je pogrešno spojio zbog promjene voda, ta mogućnost. Motor nije imao snagu, znači samo 83 vata je bila u prazhodu, sada 266, znači preko 3 puta veća snaga, znači da ovaj motor kako je bio spojen nije mogao ni da pokreće to što je trebao, vjerojatno mješalicu. A spojio sam ga po ovom spoju i sada će biti ispravan, sve će biti dobro. I to bi bilo to uključenja. To bi bilo sve. Doviđenja.